Elektroprivreda Hrvatske zajednice Herceg Bosne svečano je otvorila novu poslovnu zgradu u ulici Petra Krešimira 4. u Mostaru. Svečanu vrpcu presjekli su generalni direktor Marinko Gilja i dr. Dragan Čović, predsjednik HDZ-a BiH i HNS-a BiH. Tom prigodom Gilja je istaknuo kako se u elektroprivredi Hrvatske zajednice Herceg Bosne uvijek teži za poboljšanjem radnih i tehničkih uvjeta djelatnika, što pokazuju druge nove i renovirane zgrade u općinama u kojima tvrtka posluje. Kontinuiranim ulaganjem u distribucijske i proizvodne objekte, elektroprivreda Hrvatske zajednice Herceg Bosne uvodi nove trendove u poslovanju, te se jasno iskazuje kao jedan od najvećih lidera u gospodarstvu BiH. U proteklih 13 godina smo za potrebe distribucije i opskrbe izgradili nove poslovne zgrade u Širokom Brijegu, Ljubuškom, Drvaru, Neumu, Čitluku, Tomislavgradu, Usori, Busovači, Orašju, Fojnici, Žepču, Domaljevcu, a zgradu poslovnice u Livnu smo rekonstruirali i nadogradili. Uz ulaganje u ovakve poslovne moderne građevine, nastavljamo s realizacijom naših kapitalnih projekata. Tako su, kao što znate, u tijeku aktivnosti pripreme za izgradnju crpne hidroelektrane Vrilo. Izrađuje se projektna i natječajna dokumentacija. Radimo na ishođenju suglasnosti i rješavanju imovinsko-pravnih odnosa. Crpna hidroelektrana Vrilo snage 66 MW, vrijednosti od oko 90 milijuna eura, planiramo pustiti u pogon do kraja 2023. godine. Svečanosti su nazočili brojni ugledni gosti iz svih društvenih sfera. Novoizgrađena, moderna, opremljena zgrada elektroprivrede prostire se na 3219 četvornih metara, a u završetak gradnje i opremu uloženo je oko 6 milijuna i 500 tisuća konvertibilnih maraka. Poslovna zgrada bit će korištena za potrebe uprave tvrtke, te za opće i financijske poslove.